nekoliko riječi od mene, neću biti preduga. Prije dva dana prišla mi je jedna kolegica i rekla kako je pročitala roman Sinovi kćeri. Rekla je da je bio jako dobar, čak izvrstan, ali da ga je uzela sa strahom, jer se bojala da će u njemu biti previše angažmana, a premalo književnosti. Međutim, kad se osvrnete na povijest književnosti, kad se osvrnete na ono što danas smatramo klasicima, od Dostojevskog, Kafke, Krištof, Levija, pa sve do Meše Selimovića, čije ime ova nagrada nosi, svakako ćete zaključiti da se radi o društveno izuzetno angažiranoj književnosti. Književnosti angažiranoj u obranu ljudskog dostojanstva. Vjerujem da nema dobre i autentične književnosti bez etičkog uloga pisca, bez angažmana oko određene ideje. Vjerujem da nije moguće postići visoku estetsku razinu ukoliko 100% ne vjerujemo u to o čem pišemo, iza čega stojimo i što na kraju poistovjećujemo sa samima sobom. U tom smislu, pisac ili spisateljica živi u određenom društvu, naspram određenog društva, dijeli njegovu sudbinu ili je pokušao promijeniti. Osobno vjerujem u književnost koja mijenja, vjerujem u lojalnost tekstu koji nas suočava sa svijetom u kojem živimo i smatram da toj lojalnosti treba pretpostaviti svaku drugu. Raspadom zemlje u kojoj sam rođena i u kojoj su mnogi od nas živjeli, rekla bih da smo najviše od svega, pored ljudskih žrtava, ostali bez ljudskog dostojanstva, neovisno na kojoj smo strani bili. Upravo zato mi je drago što sam nagrađena baš ovom nagradom, koja je jedina na tragu težnje za razumijevanjem, koja inzistira na našim sličnostima i zanemaruje razlike. Nadam se da će opstati u budućnosti i da će svaka nova knjiga koja bude njome nagrađena dati još više težine, kao što i ova nagrada daje značaj piscima koji su je dobili. Hvala vam lijepo.